Esselamu alejkum i dobar dan prvaci. Dobrodošli na još jedan čas bosanskog jezika. Na današnjem času čitat ćemo i govorit ćemo o priči Papučica maca. Priču Papučica maca napisala je Ela Peroci. U vašoj čitanci nalazi se samo odlomak iz priče. Ko je bila Ela Peroci? Saznaćemo iz njene biografije. Ela Peroci, slovenska je književnica koja se rodila u Svetom križu kod Rogaške Slatine. Oduvek je htjela biti učiteljica, ali da bi joj se ispunila želja, bilo je potrebno malo više sreće. Prvi put morala je prekinuti školovanje zbog Drugog svjetskog rata. Ipak, nakon što se rat završio, nastavila je školovanje u Ljubljani i završila studij pedagogije. Ljubljana je glavni grad Slovenije. Radila je sa djecom koja su imala probleme sa zdravljem i kojima je to veoma otežavalo normalan život. Napisala je članak u kom je opisala probleme sa kojima žive ta djeca, koji je bio veoma čitan, pa su je pozvali da surađuje s poznatim slovenskim časopisima Ciciban i Pionir. Ubrzo nakon toga, počela je pisati priče za djecu i tako postala jedna od najpoznatijih dječjih slovenskih autorica. Za svoj rad dobila je mnogo nagrada, a njezine priče prevedene su na veliki broj stranih jezika. Hrvatski, njemački, italijanski, poljski, češki, francuski i mnoge druge. Sada ću vam pročitati priču Papučica maca. A vi pažljivo slušajte, zato što ćemo nakon toga porazgovarati o priči. Papučica maca. Ela Peroci. U malom selu ima mnogo malih kuća, a u svakoj kući puno djece. Sva djeca imaju šarene košuljice i papučice. U tom selu vlada primjeran red. Sve kuće su bijele, svi krovovi crveni, prozori imaju zelene kapke, a dvorišta su počišćena i put ravan. Sve je, eto, u najboljem redu, samo su djeca neuredna. Kad uvečer pođu na spavanje, ni jedno ne ostavi papuče gdje treba. Ujutro ih traže pod stolom i za peći po stepenicama. Jednog jutra djeca su uzalud tražila papuče. Mama, gdje su mi papuče, upita Ivica. A mama je odgovorila. Pošto jučer nisi papuče lijepo ostavio kraj svog kreveta, odnijela ih je maca. Maca je odnijela i Mirine, i Duškove, i Nadicine papuče. Na svim kućama otvorila su se vrata i sva djeca izlazila su bosa na prag. Hajde da potražimo macinu kuću, rekao je Dragan. I sva djeca su pošla. Usred šume ugledaše bijelu kućicu sa crvenim krovom, prozori su bili puni cvijeća, a na vratima je stajao natpis. Maca, papučica. Maca je čula djecu i otvorila im vrata. Šta želite, draga djeco? Papuče, zagrajala su djeca. Maca ih je sve pozvala u kuću, a unutra su bile police i na policama plave i crvene papuče. Ali kakav je red vladao u toj kući. Djeca se postidješe i ušutješe. Svako neka uzme svoje papuče, rekla je maca. To nije bilo lahko. Sve papuče su bile očišćene i zakrpljene, sva otkinuta dugmad prišivena. Djeca su ih jedva prepoznala. Djeca su izlazila iz kuće, a maca im je rekla. Napravit ću ja vama nove papučice. Zatvorila je vrata i prozore i zaspala. Danas pada snijeg i maca papučica šije papučice za svu djecu iz malog sela. Thank you.
Pošto ste pažljivo poslušali ovu lijepu priču, sada možemo porazgovarati o njoj. U tome će nam pomoći pitanja koja se nalaze na 43. strani u čitanci. Prvo pitanje glasi: o čemu priča govori? Priča govori o urednoj i dobroj naci koja skuplja i popravlja papuče neuredne djece. Kako izgleda malo selo? To je drugo pitanje. U malom selu je sve uredno. Kuće su bijele, imaju crvene krovove i zelene kapke na prozorima, kao i uređena dvorišta. Kakva su djeca u tom selu? Djeca u tom selu su neuredna. Nikada pred spavanje ne slažu svoju odjeću i svoje papučice. Gdje živi papučica maca? Papučica maca živi u šumi. Zašto je papučica maca pokupila djeci papuče? Papučica je pokupila jer je htjela da ih popravi. Šta je obećala djeci na kraju? Maca je djeci obećala da će im napraviti nove papuče. I na kraju, da li su djeca nešto naučila od mace papučarice? Djeca su, kada su vidjela urednu macinu kuću, bila postiđena i shvatila su da griješe. Pažljivo prepišite tekst koji se nalazi pred vama. U tekstu Papučica maca nema nepoznatih riječi. Priča govori o urednoj i dobroj maci koja skuplja i popravlja papuče neuredne djece. Mjesto radnje u ovoj priči je malo selo. Vrijeme radnje nije poznato. Pouka ove priče je da trebamo biti uredni i cijeniti svoje stvari, jer lako možemo ostati bez njih. Za domaći zadatak, pažljivo pročitajte priču i nacrtajte mjesto iz ove priče, jer je lijepo opisano. Napišite naziv tog mjesta. Pazite na pravilo u pisanju imena naseljenih mjesta. Eselamu alejkum i doviđenja prvaci do sljedećeg časa.